S nama je trener Krunoslav Rendulić, trener prije svega, prije nego što se okrenemo sljedećem protivniku, to je ekipa Tuzla City-a, kratak osvrt na utakmicu s ekipom Širokog Brijega, vjerojatno ste radili neke analize, što ste vidjeli nakon 2-3 dana nakon utakmice? Ma jesmo, onaj prvi dojam je potvrđen, odigrali smo zaista kvalitetnu utakmicu. Još jednom napominjem da igrači su ti koji zaslužuju sve čestitke, stvarno su bili izuzetno dobri, moram napomenuti da je isto tako Širok imao svoje momente, svoje periode igre. Širok je isto tako, kao što smo rekli, dobra momčad. Mislim da je utakmica opravdala očekivanja. Vidjeli smo 4 gola, vidjeli smo još puno dobrih akcija, puno šansi. Tako da, evo, zadovoljni smo sa upisana 3 boda. Danas idete put Tuzle. Prvi protivnik je u okviru polufinala kupa ekipa Tuzla City, a zatim 3 dana kasnije ekipa Borca. A da, idemo sad na vezana 2 gostovanja. Prvi na redu je Tuzla City, momčad koja je dobra, jednostavno koja ima jako dobar napadački potencijal. Čeka nas zaista teška utakmica, ali evo, nadamo se da ćemo pružiti dobru igru, da ćemo ostati na tragu ovih igara, na tragu ovih rezultata. Jasno da naša ambicija je uvijek i svagdje ići odigrati kvalitetno, ići pobijediti, tako će biti ovaj put, nema razloga da bude drugačije. Nakon utakmice sa ekipom Širokog Brijega najavili ste 3 ili 4 promjene u odnosu na sastav za duel sa ekipom Tuzla City-a. Hoće li biti tih promjena i kako ćete kombinirati momčad za utakmicu u srijedu? Pa bit će nekih promjena, sad vidjet ćemo još koji ide. Danas po istrinju imamo nekih problema s određenim igračima, tako da odlučit ćemo na dan utakmice, dakle sutra. Kada je u pitanju zdravstveni bilten, tu si još van treninga, odnosno punog intenziteta, Petar Sučić i Mario Tičinović. Da, evo, sretni smo da nam se Bekić jučer priključio. Prvi puta od izbivao je 7 dana, nije trenirao sa momčadi, još i van stroja su Pero i Tić. Vidit ćemo Pero, mi se čini da će biti prije nego Tičinović. Danas određenih problema imamo sa Senićem, sa Magdićem, sa Juranovićem, tako da je uhvatila se neka viroza, pa vidjet ćemo sad u kakvom ćemo stanju ići u Tuzlu, koji će ići igrači. Tako da, shodno tome, vidit ćemo kako će biti sutra sastav.